Sjećam se dok sam pohađao ovdje u Foči 4, odnosno 5 razreda osnovne škole, ovdje je sve vrvilo od života. Biskup Gospićko-senski monsinjor Zdenko Križić prošle godine imenovan je na ovu funkciju kao prvi iz reda karmeličana na području Hrvatske. Njegov put svećenstva počeo je 1953. u mjestu Johovac kod Oboja. Tamo je rođen i odrastao, a u župi Foča 1977. služio je svoju mladu misu. 40 godina misništva proslavio je na istom mjestu pred obitelji, prijateljima i mještanima ovoga kraja. Moja primarna nakana bila ovdje doći, jer sam prošle godine obećao da slavim svoju prvu misu u župi kao biskup. I to mi je bila glavna intencija. E onda smo spojili u 40. godišnjicu misništva ovdje, jednostavno da komemoriram ono što se prije 40 godina zbilo na istom mjestu. Samo onda su bile okolnosti drugačije i na koncu bila je to i druga crkva i malo drugačiji ambijent. Gimnaziju je završio kod Franjevaca u Zagrebu. Filozofiju je studirao kod Karmeličana u Firenci, a teologiju na Papinskom teološkom fakultetu u Rimu. Poznat je kao skroman i samozatajan redovnik naglašenih organizacijskih sposobnosti, pa je od 2003. do 2009. bio generalni vikar i prvi definitor karmeličanskog reda. Papina odluka o biskupskom imenovanju zatekla ga je na dužnosti rektora Karmeličanskog međunarodnog zavoda Terezijanuma u Rimu, na koju ga je njegov red imenovao 2012. godine. Poziv svećenstva osjetio je u mladoj dobi upravo u svom rodnom mjestu. To je vrlo teško reći, teško izdvojiti bilo što. Poziv, on raste sa osobom. To je malo pomalo. Rijetko se dogodi da nekome iznenada dođe poziv pa se odluči u nekom hipu. Nego to su odluke koje su rasle do nekakve definitivne odluke. Tako i ja sam se družio tu sa Franjevcima, ministrirao sam od drugog razreda. I tako korak po korak rastući, u mene je rasla i ta želja. I na koncu sam se onda opredijelio. Svečanu svetu misu uveličao i nadbiskup metropolit Vrhbosanski Vinko Puljić. Meni je drago da je on izabrao baš svoju rodnu župu da obilježi 40 godina svoga misništva. On je ovdje rođen, kršten, odrastao i ponio korijene vjere. I iz te korijene vjere je i došao da je postao biskup. I zato sam i itekako rado prihvatio da budem dionik ovog slavlja, u prvom redu da ohrabrim mjesnog župnika i one župljane koji tu žive, da potaknem one koji rado dolaze da sačuvaju ljubav prema svome kraju. Župa Foča danas, kao i većina župa na području Bosanske Posavine, okuplja vjernike iz ovoga kraja, koji su svoje živote nakon rata nastavili u Hrvatskoj, Austriji, Njemačkoj. Trajnog povratka Hrvata na ova područja nema, a vjerska slavlja kroz godinu ponovno okupljuju obitelji i cjeloživotne prijatelje. Zato ne čudi veliki broj okupljenih na ovom misnom slavlju. Ponosi na postignuća monsinjora Križića posebno su članovi obitelji. Veliki jubilej s obzirom da 40 godina nije malo i to posebno svećenstva, tako da sigurno smo ponosni i posebno kruna tog svega je da je on biskup, što je sigurno kruna, ajmo neki način reći karijere, ali sigurno njegove službe, tako da sigurno i koliko je obitelji našo je bitno, sigurno toliko bitno i cijelom ovom kraju ovdje, jer nije mala stvar, ovaj kraj je veliki. Puno znači to što jedan biskup iz ovog kraja dođe i služi ovdje misu. Sada vidite i po ovom broju i po ovom događanju da je to sigurno jedna lijepa stvar za ovaj kraj. Mi smo jako ponosni, evo prošlo je 40 godina, za mene je posebno to jer kad sam se ja rodila 67. u jedan otišao u sjemenište, kad sam imala 10 godina, on je rekao mladu misu, tada sam recitirala, mala djevojčica bila i evo sada nakon 40 godina ovdje smo opet u Foči zajedno sa njim. Zahvala na potpori svih ovih godina, monsinjor Križić se odlučio ovu veliku obljetnicu proslaviti tamo gdje je sve počelo. To mi je drago, a ja sam ovo osjećao kao svoju dužnost. Znate, tu sve što imam, tu sam primio. Znate, ono što primite u djetinjstvu, to raste i razvija se. Prema tome, ovaj kraj, ovi ljudi, oni su zaslužni za puno toga što sam ja primio i za puno toga što me na mom putu podržavalo. Stoga, ovo je, rekao bih, jedna moja prirodna zahvalnost ovim ljudima zbog kojih sam tu i došao.